Dobra cesta vodi na zapad uz korito rijeke Save, promiču plodna i obrađena polja. Općina Domaljevac-Šamac prostire se na 219 km2. U 22 naselja živjelo je, po popisu 1991. godine, oko 33 tisuće stanovnika. Najviše je bilo Hrvata, 45%, zatim Srba, 41%, te Muslimana i ostalih, po 7%. Općinsko središte Domaljevac imalo je 6300 stanovnika. Ovo je selo Grebnice. Od 500 domaćinstava više od 2/3 ostalo je bez krova nad glavom. Crta obrane prolazila je nedaleko sela. Na nešto više od 5 km bojišnice, 104. brigada Hrvatskog vijeća obrane imala je 178 poginulih. U ovoj spomen sobi slike su poginulih. Grebnice su u ratu postale župa. Nalazimo se u novo osnovanoj župi Grebnice. Župa je osnovana zahvaljujući razumijevanju uzoritog kardinala, tada nadbiskupa Vinka Puljića iz Sarajeva. Mnogi su morali otići, jer od ovih 639 kuća, 180 kuća je po srpskim biblioteci. Svega je sada u župi nastanjeno oko 300 obitelji. Sve ostalo je razoreno i raseljeno. Svi ovi oseljeni žive u nadi da će jednog dana vratiti u svoju župu. Ovaj moj svijet jest religiozan svijet, jest radljiv svijet, jest pomirljiv svijet i pun je ljubavi i razumijevanja prema svemu, pa čak i prema zlu. Spreman je i na praštanje, ali nije spreman nikada svoju rodnu grudu ostaviti i negdje dalje sebi život tražiti. Ne znam kako će nas svijet razumjeti, ali ovaj naš narod ovdje želi živjeti i želi na ovoj grudi svoj daljni život ostvarivati, ljubav pokazivati, razumijevanje i praštanje. I porušeno se obnavlja, najviše vlastitim snagama. Svatko pomaže susjedu. Gradi se kao u vrijeme najvećeg gospodarskog prosperiteta. Posavljaci se nikad nisu mirili s jednakosti u siromaštvu. U 4 ratne godine, iako je svaki odrasli stanovnik gotovo svakog dana bio na prvoj crti obrane, gospodarska inicijativa nije stala. Najveće prirodno bogatstvo općine Domaljevac-Šamac su izvori tople, zapravo kipuće vode. To su, kažu stručnjaci, ostaci Panonskog mora. Drugi dar prirode, osim tople vode, je rijeka Sava i sve ono što donosi. Šljunka, sada toliko neophodnog u obnovi i izgradnji, ovdje ima za izvoz. U općini Domaljevac-Šamac u pogonu su 3 šljunčare. Osim šljunka, moćne crpke ponekad izbacuju i ostatke nekad davno izumrlih životinja. Iako je o tome još rano razmišljati, od toga bi se mogla napraviti turističko-arheološka atrakcija. Pa pretpostavka je da su to kosti od praživotinja koje su živjeli vjerojatno prije 2-3 miliona godina tu, zvani mamuti. Ovo je dio kosti, ovo isto dio kosti vjerojatno kičme. Ovo su jedni mali opet zubići od male praživotinje i tako dalje, koji više nema tu, ali koje su nekada živjele. Za kraj posjeta ovoj općini ostavili smo i dvije zanimljivosti. U ovoj zgradi u Domaljevcu treniraju odbojkaši kluba Pauk Veronika. Da bi se mogli natjecati, registrirani su u Županji, u susjednoj državi Hrvatskoj. Članovi su prve Hrvatske odbojkaške lige. Bore se za sam vrh tablice. Svi su ovi dečki tijekom ratnih godina bili gotovo svakodnevno na prvoj crti obrane. U pauzama su trenirali i uspješno igrali odbojkaške utakmice u prvoj Hrvatskoj ligi. Kada u regiji takve ratne sudbine vidite trke rasnih pasa, a na kinodromu koji je do jučer bio zasipan gelerima, odmah je jasno da ste u sredini koja je izabrala život.